Psalam 1. Blažen je čovjek koji ne hodi prema savjetima bezbožničkim, ni ne stoji na putu grešničkom, niti sjedi u sjelu podrugljivaca, nego mu je uživanje u zakonu Gospodnjem i o zakonu njegovu promišlja dan i noć. I bit će on kao stablo zasađeno pokraj voda riječnih, što u vrijeme svoje plodonosi, i lišće mu se neće osušiti i napredovat će u svemu što čini. Nisu takvi bezbožnici, nego su kao pljeva što je vjetar raznosi. Stoga se bezbožnici neće na sudu održati, ni grešnici u zajednici pravednih. Jer Gospod zna put pravednih, a put bezbožnika će propasti.